Pa ja mislim da možemo biti zadovoljni kako hrvatska policija djeluje, ali su to sve jako friško da tek prestoje neke radnje policijske. Ja ću to prepustiti ministru, u ovoj fazi možemo odgovoriti. Činilo vam se da se malo zaredalo u zadnje vrijeme? I neki prijetnji, i bombi, i svašta? Pa vama između ostalog. Jel se otkrilo ko vam prijeti? Ja sam to rekao, dakle, prijetnje su kontinuirane. Ne treba ih podcjenjivati. Dakle, imate tu ljude na hrvatskom političkom prostoru koji podcjenjuju prijetnje. Dakle, imali smo teroristički akt napada na Banske dvore, vatreni nož. Oskar Firur je hrvatski policajac preživio kupu slučaja. Razumijete, taj napad nije se dogodio negdje u nekom kraju Hrvatske, nego imao smisao, cilj, želju, namjeru, volju da bude baš tamo sa političkim korakom. Zato se nešto naziva teroristički akt. U takvim okolnostima podcjenjivati prijetnje meni bilo je neozbiljno i smiješno. Mi ne pretjerujemo u zemlji, ništa nam ona ne smeta u dnevnom radu, ne plaše nas, da pače, radimo taj posao normalno, ali važno da se osvijestimo da i to postoji. Jeste saznali ko vam je prijetio ovo zadnje? Bilo kakvi prijetio.